Ana Marija, jesi čula koji je najnoviji benefit koji softverske firme nude svojim zaposlenicima? Čaj? Najnovija hipster kava? Ne, kokain. Dobar dan, dragi gledatelji, slušatelji, gdje god nas pratite. Dobrodošli u, pa evo, ovogodišnju 2022. prva epizoda ove godine. Otvaramo sa jednom temom koja je možda za neke već prožvakana, ali mi mislimo da nikad dosta priče o benefitima koji su ključni da zadržimo one zaposlenike koje već i dugo imamo i da privućemo neke nove i upravo je to tema kojoj se želimo posvetiti na početku godine s obzirom da se događaju različite stvari uh, na fronti uh, zapošljavanja i davanja otkaza. Uh, sa mnom je danas Antonija, uh, a ja sam Ana Marija. I evo, za početak, Antonija, ti si mi tu već na početku spominjala nešto i oko Amerike i Great Resignation-a je bitno u 2022. opet početi priču o tome koje benefite ima smisla davati zaposlenicima? Pa, mislim, uh, povoda je nekoliko. Uh, jedan od njih je uh, istraživanje koje je napravila jedna hrvatska tech firma o tome što developeri žele, koje ćemo kasnije komentirati. Drugi je, recimo, uh, članak koji sam uh, pisala uh, o, um, koji se temelji na podacima iz atomikovog istraživanja o teh industriji i, uh, u Europi, uh, čiji zaključak je ono utjekuje rad za talente i svi se bore ovakvim i onakvim sredstvima. Treći je taj great resignation koji se trenutno događa više u Americi nego u Europi čini mi se, a još manje uh, kod nas. Uh, ok u americi je nekakva ono drugačija uh, kultura rada bila do sad i sad se događa neki preokret gdje ljudi shvaćaju da zapravo ne moraju raditi za ili izrabljivačke ili podcjenjivačke uh, uvjete uh, za koje su donedavno mislili da moraju raditi cijeli taj ovaj uh, pokret je nekako potaknula kriza oko pandemije koronavirusa, gdje su mnoge tvrtke otkrile svoja prava lica koliko zapravo brinu o zaposlenicima, a koliko, ne brinu. A koliko samo o svom profitu i onda su ljudi jednostavno počeli govoriti ok, ono, ja možda ne moram ovdje biti možda mogu tražiti nešto bolje, možda mogu uh, naći nešto bolje. Uh, kod nas naravno great resignation nema, pogotovo ne u uslužnim djelatnostima i ili recimo malo koje su dosta trpile u uh, krizi, ali postoji jedno ovaj, područje odnosno niša odnosno industrija u ko koju bi se moglo reći da se ti ovaj, stavi mogu preslikati, je to neravno tek industrija. Gdje su, kako sam to rekla, zaposlenici traženi, maženi, paženi i razmaženi, gdje ga mogu postavljati uvjete, mogu davati otkaze ako im se najmanja stvar ne sviđa, jer znaju da postoji na tržištu jako puno firmi koji ih traže. I Treća stvar, odnosno četvrta stvar je što primijetila da smo u jednom tjednu na netokraciji imali dva naslova u kojima dvije različite firme govore kako plan, trebaju zaposliti 100 developera u dvije <laughs> dva Gdje ćete naći ovaj, svoje ciljeve za zapošljavanje? Ne znam. Uh, malo smo tržište, ali evo, uh, Remote je otvorio različite mogućnosti svima njima, više i na razini Hrvatske, nije samo Zagreb, centar svega, ljudi se traže i sa različitih lokacija unutar Hrvatske, ali i šire. A prije nego što krenemo zapravo u dublju analizu toga što ima smisla uh, obećavati uh, svojim zaposlenicima. Uh, želim vas posjetiti i naravno da se uh, subskrajbajte na naš YouTube kanal ako već niste. Naravno označite zvonce, inače nećemo iskakati uh, kada bude naša nova epizoda vani. Pa je to jedan dobar podsjetnik. Naravno uh, gdje god nas inače pratite. Uh, svaki ponedjeljak, naslušajte i osim toga naravno ako budete imali kakvih pitanja ostavite u komentaru i ovim putem se još jednom želim zahvaliti podcast studiju koji nas je ugostio i Doris i svima u studiju i režiji koji nas koji omogućuju da ovo i izvedemo. I Antonija. Znači, uh, svi traže uh, developere. Uh, Manje-više kao što se rekla, to je industrija uh, koja jednostavno ono, ponuda i potražnja tako sada funkcionira. Uh, da je to jedna branša gdje se mogu uh, developeri, odnosno zaposlenici, uh, na neki način. Uh, puhati i razmahivati svojim nekim uvjetima što žele od poslodavaca a, i kakve uvjete, dok poslodavci zapravo im moraju na neki način i udovoljavati jer ih a, ima premalo. S obzirom na to kolika je potreba, kako si i rekla, evo, u jednom tjednu su samo dvije tvrtke najavile, treba nam sto developera. A vjerujem da ima još barem 100 tvrtki koje nisu imale takav naslov a u istoj su potrebi za 10, 15, 20 i više developera godišnje. Tako da. Mi ćemo se fokusirati na IT na neki način, ali želimo pričati općenito o tome što ima smisla u 2022. s obzirom na sve okolnosti koje su se dogodile. Uh, Great Resignation možda je dio uh, te neke američke kulture rada, ali isto se preslikava na nas u smislu da je pandemija definitivno napravila neki prijelaz, neku prekrenicu u tome kako razmišljamo o poslu, što želimo od svog života i tog balansa života i posla. I zapravo najzanimljivije nam tu je bilo istraživanje od tvrtke Lipit Uh, gdje smo saznali zapravo u prvom dijelu izvještaja što developeri žele. Evo mogu se nadovezati jer sam pratila li bitovo istraživanje i ideja je bila da oni uh, zapravo naprave anketu uh, u kojoj će se ili obračunati ili potvrditi sve te stereotipe o razmaženim developerima koji se žale ovaj da lavaca kava nije dovoljno dobra ili da banane nisu zrele ili takve stvari. Ili kao u onom ovaj, uh, videu jedne srpske firme koji parodira zapošljavanje developera kojim obećavaju da će se toboganom spuštati uh, u bazen od čokolade. <laughs> uh, zato je li rekao, ok, ajmo mi sad ovaj, postaviti tamo ovaj, neki upitnik i, da, i nek nam developeri odgovore i da vidimo šta stvarno oni žele. Mislim, moram reći da su ovaj malo i u komentarima na samu ideju tog upitnika pokazali, potvrdili neki od predrasu da, da je bilo komentara zašto bi ja vama ispunjavao taj upitnik platite mi moje radne sate ako želite da potrošim 15 minuta na taj upitnik. Međutim, ideja je da ako postoje neki podaci, da to nije dobro samo za jednu firmu, nego da je dobro za cijelu industriju i tržište, a i te iste zaposlenike na kraju, da. Generalno, takva istraživanja daju i veću transparentnost u industriji što je zapravo potrebno, što se traži uh, i što se očekiva na neki način. Uh, između ostalog, uh, ispostavilo se da uh, team buildings i ping pong stolovi, playstation sobe i spomenuti tobogani koji jure u bazene čokolade nisu baš uh, najtraženiji benefiti. Uh, I na kraju krajeva ispostavilo se ono što smo nekako i svi očekivali, da plaća je presudna, pare, pare, pare i samo pare. No, zapravo kada se malo zakopa u površinu tih podataka, uh, i to je najveća ljepota takvih istraživanja, je što ih se može dublje iščitavati. Uh, što su tu neke nijanse koje nam govore zapravo o pravoj nekoj strukturi uh, tih želja i problema koje se mogu događati u različitim tvrtkama. Između ostalog, zašto uopće developeri odlaze iz tvrtki i kako ih uopće privući? Da. Jer kako se ispostavilo, to uopće nije toliko ni sinonim. Meni je super, super ovaj je ispalo u tom istraživanju zato što su svi onako kretali očima, nemojte nas pitati što želimo, želimo pare, samo nas platite. I onda kao oni uh, psihotestovi na, uh, na natječajima za posao koji te pitaju istu stvar iz nekoliko kuteva, da vide da li muljaš. Tako je ovo kao šta želite? Želimo pare. A zašto odlazite? E. Mm, tu se krije dosta toga. Između ostalog zabilježeno je 55% znači ih ispitanika. Imali su stvarno reprezentativan uzorak. 55% njih je reklo da je to nezadovoljstvo plaćom. Ali već 52%. Znači druga stvar po redu je bila neorganiziranost unutar tvrtke. E sad mene je zanimalo naravno što i kako uh, bi se to moglo podijeliti u nekoj demografskoj, ovaj sociodemografskoj, odnosno njihovom statusu i senioritetu u tvrtki. I zanimljivo je zapravo da neorganiziranost najviše utječe na one ljude koje svja, svaka tvrtka u Hrvatskoj želi, a nema ih uh, seniore, a posebno midove. -e. Mislim, neorganizirano. Juniori se uglavnom ne žale na neorganiziranost, zato jer ne znaju za drugo. Doslovno to. Oni koji je prvi posao, ne znaju kako bi trebalo biti. Da, da. I. Najčešće su midovi ti koji čak i više od samih seniora ističu da im je ta neorganiziranost glavni razlog. Za midove je ona bila i veća, veći razlog od plaće zašto bi napustili neku tvrtku. Dok naravno juniore najviše muče ti nejasni kriteriji napredovanja. Ali isto tako zanimljivo mi je bilo da je jedno od nakon dosta visoko pozicioniranih razloga bio loše posložen sustav mentorstva. Uh, između ostalog, midovi su kao jedan od jačih razloga istaknuli i to da im se nije uh, sviđala kultura tvrtke. Uh, o tim svim nekim detaljima i kako raditi na tome ćemo uh, još ovaj, doći do toga i porazgovarati. A meni je posebno tu uh, važno istaknuti da uh, u employer branding istraživanju koje smo radili 2022. sa Hacking uh, HR uh, organizacijom, tada smo zapravo saznali da je 78% ispina, ispitanih je li, tada developera navelo da se o potencijalnim poslodavcima najčešće zapravo informiraju preko svojih kolega, prijatelja i sl. sada imamo situaciju gdje zapravo svi pričaju o tome kako im je ono, na kavi, pivi u nekoj tvrtki. E, danas su me gnjavili sovin, ovaj projekt ne funkcionira, ima on, voditelja koji ono, mi ne delegira stvari kako treba i slične stvari. I zapravo saznamo direktno od tih ljudi istih da uče o drugim tvrtkama i o tržištu kroz takve neke razgovore. I sva ta neorganiziranost koju bi tehnički kao svi htjeli zataškati na neki način se uvijek negdje ovaj, iscuri, dođe do drugih ušiju i tako se stvara neki imidž e, tvrtke van vaših e, mogućnosti. I zapravo, da, zaključak onda može biti, možete ponuditi jako velike plaće, bazene od čokolade, ping pong stolove, super uvjete i benefite. Na kraju dana će zaposlenik, jer zapravo sve što vrijedi za, da za developere vrijedi za bilo kojeg zaposlenika, samo developeri si mogu priuštiti biti malo izbirljiviji trenutno. Na kraju dana će zaposlenik pitat nekog, e, čuj, jel znaš ti kak je tamo, ove će reći užas, kaos, neorganiziranost i Doslovno to i tu na neki način priča, priča staje. otud cijela ova diskusija no. koji su pravi benefiti i je li dosta ponuditi samo ovaj, maženje i paženje ili samo veliku plaću. Ili možda smislene projekte, uređeni način rada, procese. Kada smo sad i na neki način prošli taj dio, meni bi bilo zapravo zanimljivo čuti komentar Željke Babić koja je supervizala cijeli zapravo proces i pripreme i realizacije samog istraživanja da dobijemo i njenu perspektivu koja je full ulronila u podatke. Pa evo poslušamo što Željka ima reći. Kod nas u istraživanju vidimo kako su ljudima plaća, bonusi, slobodni dani, godišnji odmor i edukacije najbitniji. I oni su dobili najviše ocjene kao bitni faktori zadovoljstva u postocima od preko 70, 80 ili 90%. Sa oko 50% slijede sistematski pregledi i dodatno osiguranje. A zatim vrlo zanimljiva, vrlo zanimljiva statistika. Naime, 39% developera drži da su uredi bitni, a 30% da nisu uopće bitni kada smo pitali konkretno uh, o nekim od ajmo reći benefita tada smo dobili odgovor kako je u 25% slučajeva društvena odgovornost sportska druženja timske aktivnosti opremljenost kuhinje jelom i pićem da je to bitno ali kada smo imali ljestvicu ili kada smo imali pokušaj doznavanja koji su faktori pri donošenju odluke hoće li osoba izabrati novu firmu ili dati otkaz na postojećem mjestu tada ti faktori imaju male postotke 3 4 5% developera smatra da su oni krucijalni neki faktor koji bi doveo do toga da baš odaberete tu firmu a ne neku drugu Remote rad je ovih dana vruća tema, ali moramo priznati kako nije onako visoko na ljestvici prioriteta kako smo očekivali, možda očekivali da će to biti. Kombinacija remote rada i rada u uredu je kumulativno gledano osmi po redu razlog za odabir nove tvrtke. Ukupno 26% developera navelo je kombinaciju remote i rada u uredu kao jedan od pet glavnih razloga za odabir nove tvrtke. No zanimljivo, to je muškarcima bitno u 18% slučajeva, a žene su to navele kao razlog za odabir nove tvrtke u 28% slučajeva. Zašto je tako ne znamo sa sigurnošću, ali vjerujemo da to možda ima veze s još uvijek tradicionalnom distribucijom brige obitelji. 22% developera navelo isključivo remote rad kao jedan od pet razloga za odabir nove tvrtke, ali postotak žena koje žele raditi fully remote i muškarac je podjednak. Čini se da je ljudima hibridni rad atraktivniji od potpuno remote rada. Kako se izdvojiti kad svi nude isti set benefita? Pa ja bih rekla da nije uopće problem u benefitima kao takvima. Rekla bih da je ovdje to zapravo pitanje komunikacijskog trenda ili mode ako hoćete koja diktira što ističemo i kojim tonom se obraćamo publici kroz svoje oglase za posao i svoju medijsku prisutnost. Mislim da ljude možda ni ne smetaju toliko benefiti koliko su ljudi zaštićeni stalnim isticanjem nečega što nije i ne može biti ključni faktor privlačnosti i opće smisla tvrtke i njezinog poslovanja, odnosno čovjekovog posla u toj tvrtki. Voće, ping pong i team build aktivnosti, ja vjerujem da imaju svoju ulogu i itekako važno mjesto u životu tvrtke. Mi u Libitu niti ne pomišljamo o kidanju timske zabave voća ili sokova, samo možda je vrijeme da se u komunikaciji fokusiramo na najvažnije faktore, dobre plaće, dobru organizaciju i personaliziranu skrb o ljudima kroz njihove životne faze. Benefiti su na kraju krajeva samo alat kojim otklanjamo smetnje produktivnosti i zadovoljstva djelatnika u njihovoj svakodnevici. Benefiti, kao što smo vidjeli iz istraživanja, a i zdrav razum nam tako govori, nemaju moći izbrisati fatal erore tvrtki. Pa ja vjerujem kako je prije kupnje ping pong stola ili skupog team buildinga prije svega važno uložiti u HR, dobar projekt management, kvalitetnu internu komunikaciju. Ili eto, barem mi u Libitu tako gledamo na tu problematiku. Super, uh, hvala Željki na komentaru. A Sada zapravo bi bilo i dobro ovaj dio oko istraživanja, uh, osim toga zašto odlaze, zaključiti s time kako ih priući, odnosno što oni uh, zapravo žele, jer tu su bile svakakve diskrepancije između ostalog uh, i o tim i sličnim benefitima odnosno sam tu odnosno na pitanje šta im je važno za uh, čime ih tvrtke mogu privući i zadržati, ispalo je da one stavke koje tvrtke obično prve navode u oglasima za posao, a to su super uređeni uredi, razni benefiti poput griskalica voća, čajeva, kave, team buildinga, playstationa, stolnog stol, nogometa, ping ponga otprilike četiri posto ljudi je reklo da im je mi to bitno kod donošenja odluke o tome gdje će raditi da da kako smo već rekli plaća tu je na prvom mjestu ali s obzirom na primjer da ih neke stvari zbog kojih na kraju odlaze kao što smo spomenuli ta neorganiziranost loše mentorstvo loše poslužen i nejasan sustav kriterija napredovanja i slične stvari zapravo Jedino što se tu nekako nadovezuje što im je bitno kada traže novog nekog poslodavca je ta mogućnost učenja novih stvari, to im je bilo onako ful visoko na ljestvici. Mislim ja znam iz pravog života nekoliko developera kojima je razlog zašto odlaziš iz firme, jel ti loše, ne nije mi loše, dosadno mi je. Da. Da. I upravo su to jedni od nakon plaće glavnih razloga. Uh, mogućnost učenja i izazovni proje, projekti i naravno prilika za napredovanje. A kako ćemo uopće napredovati nego ako nas neko ubacuju neke nove izazove, daje na neke nove projekte, između ostalog. Uh, tako da se sve na neki način kombinira u te stvari da uz plaću je stvarno najbitnije da, ne, da jednom developeru na kraju krajeva uh, nije dosadno i da ono ne, ne mora handlati stvari koje je neko ostavio u, u nekom legasiju pa ili ne znam stvari. da dvije godine radi na istom projektu da, na primjer da, da. Uh, i kod prilike za napredovanje bitno je reći da pogotovo kod developera jako bitno paziti da prilika za napredovanje nije samo vertikalno znači ne žele svi biti tim lidovi ne žele svi biti menadžeri uh, nego da postoji ono prilika za neko horizontalno napredovanje da se okuša u drugim Tehnologijama, timovima da je napredovanje se gleda kao neka tehnička izvrsnost, mm -hmm, mm -hmm. a ne nužno sad ću voditi tim. Da, zanimljivo mi je baš kad to spominješ, fotomet je sada se na neki način strukturirao što se tiče ono napredovanja unutar tvrtke u dva smjera, tako oni to zove, jele, što se tiče karijere, usmjeravaju doslovno developere ne samo na, na to ovaj, tehnički vertikalno napredovanje, nego i na horizontalno, kao što si spomenula. Mogu zapravo ići ili u smjeru menadžerstva, ali isto tako i ostati individualni sami svoji inženjeri uh, i specijalizirati se, graniti se u tom aspektu uh, inženjerstva koje im je možda jednostavno uh, bolje leglo i nikad se ne bi ni našli to nekom menadžerskom uh, svijetu. E, sad kad si spomenula fotomat, naravno da u ovoj <laughs> ovaj, diskusiji moramo, uh, moram spomenuti uh, jednu super vrlo, ovaj... Uh, kratku i jasnu analizu privlačenja, uh, developer, privlačenja općenito zaposlenika developera i zadržavanja koju je uh, na LinkedIn objavio njihov uh, director of engineering Marko Velić koji je doslovno rekao ok, ono money is cheap, najlakše je uh, throw money on the problem. I, uh, I plaće i, i benefiti uh, su otišli nevu pod oblake. Više se niko ne može u tome uh, natjecati i ne znaš više šta bi ponudio ljudima da ih zadržiš i on je uh, to podijelio u četiri razine nekakvog što kompanijske kulture što načina na koji se privlači talente uh, prva razina je doslovno ta ovaj, ono početna razina imaš super fancy ured uh, ne znam kraft pivu petkom uh, besplatni uh, ručak doručak grickalice Uh, super mi je, što je nazvao tu razinu nubrazina. <laughs> da, da, da. S, mi smo svi jedna super happy family, jako nam je cool. Tu je stavio i one česte startup ovaj, We are making the world a better place pa zato dođi ovaj, raditi kod nas. To je po njemu sve nub, razin, nub razina. Druga razina je mid. Da, zanimljivo. Ima razrađene levele čak i u tome. Da, da. Ovaj, druga razina je malo naprednija u smislu da se ne priča o, o, o fancy uredima, nego je užasno visoka plaća, talent se privlači jako dobrim employer branding strategijama i angažiranjem nekakvog developer advoketa, što više mislim da je mislio na nekog internog developer advoketa, nekog ko se u firmi bavi time da developerima posao bude lakši. Da, mislim tehnički to je ovo što sad Infobip dosta gura Info bi gura developerate i na jednoj i na drugoj da, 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 strani da, da, i prema vanjskim da, da. developerima ali prema svojim unutra developerima uh, treća razina je napredna razina je uh, još je, ono malo više znači kad se zaposlenicima daju uh, udjeli uh, da sudjeluju u radničkoj su generalno u podjeli uh, uspjeha firme i po njemu ovaj, četvrta razina, ona koja je zapravo prorazina i ono što bi ovaj, bilo odgovor na pitanje iz naslova podcasta koje be, koji su stvarno benefiti, koji se nekako poklapaju sa, sa, rezultatima ankete je da ljudi, ovaj, ljudima daš jasan put napredovanja, jasan neki coaching, mentorstvo, da napreduju i osobno i profesionalno, da su projekti dobro organizirani, recimo Efikasni sastanci, znači nema gubljenja vremena na sastancima. Ja ne znam koji developer, a bome i običan zaposlenik voli gubiti vrijeme na sastancima, a to se tako rijetko spominje kao, kao neki benefit. Uh, znači da uh, developerima daš kompetentne engineering menadžere, ljude koji znaju o čemu pričaju, koji će ih dobro voditi i njih i projekte da se recimo napreduje u skladu sa zaslugama a ne u skladu sa uredskom politikom i ko je s kim išao na kavu i ostao više na ovaj pivi poslije posla. I jednostavno on to zove Grow engineers. Znači, Uranje developera iz njihove comfort zone. Da. I to da im svu podršku da postanu najbolji mogući programeri koji mogu, da im olakšaš sve ostalo. I na kraju dana ono što je jako lijepo, ovaj, da kad odu, da si ponosan što si ih dovio do te razine, a ne da im postavljaš um, neugodne pitanja, prepreke pred time. E sad zašto, zašto citiramo njega, osim što je Director of Engineering u fotomatu, čovjek je radio dugo u Facebooku, pa vjerojatno ima nekog iskustva sa large scale organizacijama i velikim tek timovima. Mm -hmm, da. E, imali smo zapravo i intervju s njime, e, podom prelaska u fotomat e, gdje je zapravo i spomenut u kontekstu Facebooka e, kao jedne velike korporacije kako se mogu neke ideje i neke prakse iz takvog velikog sustava preslikati na neke manje u Hrvatskoj. E, I istaknuo je jedan ono prilično jednostavan i jako ono zdravorazumski a to je praksa tjednih jedan na jedan sastanaka svakog inženjera sa svojim menadžerom odnosno voditeljem tima kako si i sama spomenula komunikacija koja bi bila efikasnija i davanje više feedbacka i na neki način napredovanje u skladu s time što se razumije da dobro ide ili ne ide je jedan od najbitnijih dijelova jer znamo ovako i iz priča koje smo podijelili na netokraciji često developeri ne vide neku priliku da se izjasne o svojim nekim problemima često se zatomljuju neki problemi i onda na kraju stavljaju se stvari ispod tepiha i da postoji neorganiziranost u tvrtkama ali često neke stvari koje su se i mogle komunicirati ranije je da se možda neka neorganiziranost riješi se nekad i ne dogodi. Tako da zapravo je na tvrtkama tu uh, velika odgovornost da oni stvore prostora da se mogu uh, developeri i bilo koji zaposlenici uh, oželiti doslovno, pokucati na vrata i reći evo ovo je problem tu i tu da se ne moraju skanjivati od toga hoće li ih netko zbog toga na idućem ne znam sastanku prozvati ili da neće dobiti napredovanje ili neku povišicu ako naravno istu zasluže samo zato što su eto imali primjedbi oko nekih stvari i da se ti problemi rješavaju. Da da, <laughs> ne samo da da na kraju dana da vide da, da, da. je to ovaj, neko čuo i u zapravo to, to je i cijela poanta <laughs> na kraju kad, kad gledamo ono na te neke četvrte razine zapravo uh, kako ćete privući zaposlenike budite dobra tvrtka <laughs> neke stvari funkcioniraju uh. e, da da ovaj, generalno ja bi rekla da, da, da je ono industrija uh, kod nas po ovoj skali uh, trenutno negdje onako dolazi, ugodno se smješta na drugu razinu. Mislim da smo već prerasli fancy urede, uh, svježe cijeđene sokove ili šta je to već bilo. Iako činjenica da smo to prerasli znači da se sad podrazumijeva da svi to nude i to se nekako očekuje. Uh, Sad smo na toj nekoj ono u, u, u stadiju visokih plaća, uh, i, a i užasno velikog angažmana oko employer brandinga, što je super jer neke stvari se možda ovaj, uh, u tom employer brandingu ne mora znači to samo PR i komunikacija, nego doista ono saznavanje šta ljudi, ljude žulja pa rješavanje uh, stvari. O, uz naravno par iznimaka firmi koje tu su već ovaj, udobno na razini 3 i kreću prema razini 4 a to je naravno Infobip koji je baš zato ovaj, napravio svoj engineering handbook gdje su raspisali šta rade, kako rade, zašto rade koje su procedure, šta napraviti ako evo recimo super, možda zvuči glupo kad neko vidi ja sam taj ovaj, engineering handbook popratila pa sam Uh, ono, par crtica uhvatila doslovno ima poglavlje uh, dosadno ti je na poslu a mm. ok ako ti je dosadno na poslu šta možeš napraviti pa sad ne znam možeš otići svom voditelju i požaliti možeš pročitati ovu tu dokumentaciju sigurno ne znaš sve ovome možeš se uključiti u neki od naših ne znam uh, timova koji eksperimentiraju sa novim tehnologijama možeš ne znam Predloži da ćeš organizirati mitape ako ti se to sviđa. Možeš sudjelovati u ovome, ovaj, možeš sudjelovati u ovome. Ovaj. Ali, doslovno je to handbook ono vodič vodič. E, imaš situaciju evo kako je možeš riješiti. I, I to je ono što zapravo i olakšava sve te neke izazovnije ovaj, prilike i neprilike. E, između ostalog, taj handbook je ono nešto i prilično zanimljivo sada trenutno u industriji baš iz aspekta da je malo tvrtki izlazilo sa takvim bucima u javnosti imamo priliku da hrvatski jednorog a, je objavio svoj i to je ono jedan veliki plus i za industriju koja se može ugledati u takve stvari znamo da naravno it tvrtke imaju svoje neke verzije ali uvijek je dobro ovaj, na neki način dobiti primjere a, kako se mogu te stvari urediti i pripremiti jer na neki način za i one koji nisu se još odvažili uopće uzeti si vremena da tako nešto naprave, pogotovo neke manje tvrtke, možda će im posvijestiti koliko dokumentacija može, pogotovo developerima koji se moraju ono sami bakćati sa svime time kad su manji timovi u pitanju koliko je bitno zapravo da je taj sustav poslužen, jer to je ono jedna od onih prvih stepenica za tu organiziranost stvari i da bi uopće projekti mogli teći po nekom ono, strukturi i planu tako da ovaj meni je tu također bilo zanimljivo objavili smo baš jučer i istraživanje o virtualnim asistentima u hrvatskoj Prepostavljam da dio vas koji je ovo slušani ne znaju što su oni tako da svakako ćemo linkati doli da, da saznate manje više riječ sama po sebi je nekako tu ovaj objašnjenje. Doduše nisu virtualni u smislu da ne postoje. To su stvarni ljudi koji su svim svojim nekim iskustvima, znanjima i vještinama odlučili zapravo pomagati drugim ljudima u industriji. Da li kroz neku administrativnu podršku neki uskačuju za community management. Uglavnom ima različiti spektar i lepeza poslova koje oni mogu pomagati i obavljati za ne samo direktore i vlasnike tvrtki, nego i za same zaposlenike. I to mi je bilo zanimljivo što je uh, Sanja Velentalić koja je i pripremala to istraživanje sa svojim kolegama iz Gotiju uh, Human hub uh, spomenula kako će zapravo uh, upravo virtualni asistenti postati s nekim vremenom ne statusni simbol, već ne, uh, alat za rast i produktivnost. Što ona u tom smislu misli? Ona bi predložila tvrtkama da provedu zapravo istraživanje unutar svojih timova i pitaju ekipu koliko uopće vole rješavati administraciju i operativu. Naravno, niko ne želi. Tu staje ovaj priča, a tu počinje ova druga sa virtualnim asistentima, jer ona smatra zapravo da će sve više uh, ne pojedinaca nego tvrtki zapošljavati virtualne asistente kao pomoćnike i ljude koji mogu offloadati taj neki operativni administrativni dio sa uh, samih developera ili nekih drugih stručnjaka koji se onda mogu posvetiti svom kor dijelu posla i znanja dok će uh, asistenti moći uskakati tu za sve ono što bi inače njima bilo dosadno naporno i što bi ih zapravo na kraju dana možda i ne znam natjeralo da napuste tvrtku da, mislim, super mi je bilo kad sam to pročitala. Da. Baš odlično. Ovaj, vrlo inovativna ideja. Ne znam zašto se to niko ovaj, do sad nije sjetio i doslovno kaže ovaj, uključite to u svoj employer branding i napišite kao benefit imat ćete virtualnog asistenta koji će umjesto vas ispunjavati putne naloge. Ko voli ispunjavati nalog. naloge? Odlično. Evo moja isprika, ja sam prva, nisam developer. Ani, našoj, uh, sam još dužna putni nalog uh, sa, sa, sa davnog, davnog eventa. Uh, moje moja isprika, stiže danas. Mislim, ja isto dono, sam radila po do, dosta ovaj, tek firmi i startupa koje su bile baš takve da se natječu u benefitima. I onda su kupovale najnoviju tehnologiju, sjećam se, expensify pa imaš aplikaciju, pa samo s mobitelom slike račune, uvijek je to gnjavaža. Mm -hmm. Bez obzira na, na tehnologiju i na sve. Da, uvijek je da, gnjavaža, da. znači, super. Mis, A... Mislim da je to ovaj, jako dobra ideja i benefit definitivno definitivno. A um, ja bi za kraj se ja sam se htjela samo ovaj uh, vratiti na uh, fotomat odnosno Marka Velića koji je uh, naglašava uh, kul komuniciranje kulture tvrtke i te neke misije u svoj toj nekoj ajmo reći, analizi stavio na noob level. Međutim upravo firma iz koje on dolazi uh, u zadnje vrijeme ima problema sa zapošljavanjem i jedna od stvari koja je procurila u Facebook papersu, papersima je interno izvješće o krizi, hiring krizi, odnosno krizi zapošljavanja kako nisu ovaj, ispunili ciljeve zapošljavanja i da Facebook ima problema sa zapošljavanjem zbog vrlo negativnog imidža koje ima u javnosti. Uh, znači da je ipak malo to bitno, Možeš. Malo puno. Zapravo, drago mi je da ste to spomenula jer upravo sam za kraj to i ja htjela spomenuti. Završit ćemo na tu meku stranu, jer na kraju stvarno i puno stvari se vrti oko toga imidža, oko brenda, kulture, tvrtke. I tu se zapravo nadovezuje super jedna hrvatska tvrtka s kojom smo nedavno isto imali intervju u pitanju Agrivi ne znam sad više, je li to bio tvoj član? Je, je, je. Onda je. ću propustiti tebi riječ. Pa uh, ja sam pričala sa ovaj, njihovim uh, on je chief digital officer Gijom i i naravno, kao i svi, imaju problema sa zapošljavanjem. Onda je zaključio, kao što, smo za, kao što smo rekli, sad smo negdje na ovoj drugoj razini, gdje su plaće otišle nego pod oblake, a je start -up. Mi se jednostavno ne možemo natjecati u plaćama. I zanimljivo što je rekao, ne možemo se natjecati u plaćama. Ako ponudimo malo manje plaće od firmi koje nude najveće plaće na tržištu, dobit ćemo one ljude koji nisu prošli kod njih. Ne možemo se natjecati ni u ljepoti i uređenosti ureda, jer jednostavno start-up smo i ne možemo, možemo najmiti ured u nekoj fancy zgradi, niti u nekim cutting edge tehnologijama jer imamo ciljeve i stvari koje moramo isporučiti za, za, za svoje klijente i ne možemo sad trošiti vrijeme na isprobavanje nekih super tehnologija. I onda, ok, šta možemo ponuditi? Imamo tako ovaj, jedan zanimljiv proizvod koji pomaže poljoprivrednicima i koji dobro utječe generalno na proizvodnju hrane. Možda negdje postoji neki developeri kojima je to važno. Šta mi radimo? I idemo komunicirati uh, te kvalitete u kojima se mi razlikujemo, ne bi li privukli baš takve ljude. Da, da, da. I upravo to mi je dosta zanimljivo iz aspekta toga kad razmišljamo o novim generacijama. Imali smo nedavno uh, kolumnu... Uh, Gdje griješimo o zapošljavanju generacije Upravo to. Z. Generacija Z uh, i slični, mlađi, malo stariji, tu negdje sve uh, Dosta se toga mijenja u načinu zapravo nešto kao zaposlenici želimo nego što kao ljudi koji rade u tim tvrtkama očekujemo od Uh, istih tih kolega i nadređenih uh, i te neke vizije, tvrtke ono, na koju bi ja prva sama kolutala uh, očima, ali na kraju se svede na to stvarno što se događa Facebooku, uh, radiš li loše stvari, uh, ljudi se ne mogu gledati dobro na neki način, uh, ne mogu se osjećati nužno ni predobro ako nisu u skladu sa tim nekim sustavom vrijednosti koji se odvija u tvrtki i načinu kako ona posluje. Facebook je ono ne, već imao nebrojeno ovaj, eskalacija na različitim razinama i po tome kako se odnosi prema svojim korisnicima i stvari koje zataškiva i slično. I ljudi koji su radili unutra naravno nisu se baš osjećali uh, pozvano biti dio takve neke situacije gdje rade za tvrtku koja jednostavno ima loš imidž, koja radi loše stvari, uh, koja nema uspostavljen uh, dobar odnos uh, ni prema svojim korisnicima, ni prema poslovanju. I dolazimo do toga da agrivi, koji na neki način uh, može utjecati na, na to kako će se uopće u budućnosti proizvodi hranja, ono, imamo cijeli taj spektar toga da neke tvrtke stvarno imaju pozitivan utjecaj. Uh, koliko god se svaka tvrtka želi. Spina ono, da ima pozitivan da, utjecaj. Da, ali neke stvarno imaju. I evo, agrivi je osjetio zapravo, ono to je naš uh, quality koji želimo zapravo a, prenositi i prezentirati jer to je ono što nas definitivno ističe i super mi je ono što su prepoznali jer neke tvrtke ono. nakraju će nastaviti kupovati ping pong stolove kave i slično i propustit će možda vidjeti tu, ne, tu neku svoju a, secret so stvar koju mogu ponuditi tako da a, kultura je definitivno bitna za kraj a, to, je, to je neki zaključak a, tog dijela. Mislim kultura je bitna definitivno, ali sve počinje od toga da se naravno poštena plaća podrazumijeva. Tako je. Tako je. E sad, tu tu nema rasprave. Sad, pitanje je šta znači nema te kulture fensiure da besplatne kave, ručka, koji će se držati nekog ko uh, nije zadovoljan plaćom međutim nisam namjerno nisam rekla dobra plaća ili velika plaća nego jednostavno poštena plaća to znači da se čovjek osjeća pošteno plaćen uh, za gd ono gdje radi i šta radi jer kao što smo vidjeli ljudi odlaze za iz firmi koje možda nude najveće plaće na tržištu ali su neorganizirane i to je onaj ono nema tih para mm -hmm. moment pogotovo u situaciji kad može otići raditi negdje drugdje za možda malo manju, ali i dalje visoko iznad prosječnu plaću, gdje ima ono puno veći, ajmo reći, neki osobni mir osobni mir i u smislu da ono stvari dobro funkcioniraju, ali i generalno da u tvrtki ono, ima ljude s kojima je kliknuo a, kultura i atmosfera muštima. Između ostalog, tu bih htjela za kraj spomenuti i još, jedno, još jedan podatak iz istraživanja koje smo radili 2020. upravo u vezi employer brandinga, gdje je čak 28% kandidata prihvatilo zapravo a, istu ili nižu plaću od poslodavca svog prvog izbora znači prvi izbor bi bio u smislu poslodavac kojeg oni cijene kojega vide kao nekog uzora u industriji uh, i tada smo zapravo zaključili ako nemate dobar ben, brand poslodavca to će vas koštati da jednostavno je tako oni uh, ovaj, koji se nisu izgradili na prave načine moraš će iskeširati mhm. tako to funkcionira um, i to bi manje više bilo to um, antonija hvati na ovom ugodnom razgovoru ja mislim da smo stvarno pokrili i stvari koje do sad je bilo važno na neki način potvrditi i raspraviti ali smo i dodali još neke tu informacije koje nadamo se da će vam biti zanimljive i da imate i vi neke komentare u vezi svega ovoga što se vama čini da bi imalo najviše smisla u ovoj i narednim godinama da poslodavci nude odnosno što biste vi tražili kako je pandemija i cijela ova situacija se i promjenom načina rada, utjecala na to što vi želite uh, na svom radnom mjestu. Uh, ostavite nam uh, svoj neki komentar. Uh, naravno, hvala vam i na gledanju i na slušanju. Uh, još jednom, kako ne biste propustili nove epizode, aktivirajte zvonce, preplatite se uh, i posebno naravno hvala svima u studiju i režiji i podcast studiju koji nas je ugostio.